cijela ova polusezona je bila teška, imali smo dosta teških utakmica, je bio, možemo reći, čak i neki loš period, ali pokazali smo karakter i mislim da smo zasluženo ušli u Europu nakon ova 4 mjeseca kako smo odigrali. I ja bih se zahvaliti treneru i suigračima i svima, jer dali su, mislim, svak 120% i Bog nas nagradio na kraju. Osjećala se napetost u zraku, mislim da je tvoj gol u 29. minuti ipak malo doveo u normalu svih. Pa dobro, bila je tvrda utakmica na početku, niko nije htio riskirati, nama je utakmica bila bitna kao i njima za neispast iz lige, tako da, ali mislim da smo odigrali jednu dobru utakmicu, nismo imali neke šanse Lokomotiva da su imali neke opasne akcije, mislim da smo bili bolji na terenu i da smo zasluženo dobili. Opet danas 3 mlada igrača u postavi, čini se da se sa Bijukom u napadu dosta dobro slažeš. Pa dobro, Bijuk je kvalitetan igrač koji je pokazao zadnji mjesec i pol dana svaku utakmicu, tako da nemamo šta pričati o Bijuku, koji je pokazao da je taj, samo treba nastaviti ovako raditi, mislim da ima još dosta mjesta za napredak kod njega. Cilj je ispunjen, Hajduk je u Europi, navijače sigurno zanima je li ili Vaja s Hajdukom u Europi? Pa dobro, sigurno imat ćemo sad neke razgovore, sad danas sigurno ne, danas ćemo malo proslaviti, ali idući tjedan sigurno ćemo svi sa predsjednikom i direktorom kluba i vidiš šta je najbolje za sve.